kojem zapravo grad Zagreb radi veliki iskorak u informiranje građana o tome kako mogu preći na obnovljive izvore energije, prvenstveno koristiti solarni potencijal. Znači, napravljena aplikacija gdje su svi krovovi grada Zagreba uneseni u tu aplikaciju, mapu, i svako može doći do bilo kojeg objekta, obilježiti krov o kojem se radi, primjerice krov vlasti svoje višestambene zgrade, obiteljske kuće ili što već, ili javne neke zgrade, dobiti površinu tog krova, može zatim upuniti podatke o potrošnju električne energije koju ima ta zgrada, odnosno stan, ako se radi više stambenu zgradu, pa se nekako skalira. I tada dobije se zapravo, tada kalkulator ponudi koliku kvadraturu tog krova je potrebno za solarne panele, za solarne ćelije staviti. I izračuna se koji je povrat investicije, znači točno se izračuna koliko se može uštediti električne energije postavljanjem tih solarnih ćelija i u kojem roku, s obzirom na investiciju, koliko ona košta, će biti došli do povrata investicije. U koliko godina dolazi do povrata investicije i nakon toga su građani u plusu. Ovo je digitalni prikaz, znači ovo je aplikacija, radit ćemo i na fizičkom centru gdje će građani moći fizički doći i dobiti takve savjete, što mislimo otvoriti na jesen. Međutim, isto tako ćemo uskoro prije jeseni prikazati i podatke o potrošnji električne energije po zgradama u gradu Zagrebu, vode, plina i drugih energenata, kako bi građani mogli vidjeti i upariti zapravo ne samo potencijal, solarni potencijal njihovih krovova, nego isto tako podatke o potrošnji energije koje imaju njihove zgrade. Jer znate da nas čeka jako teška jesen i zima, i više nego ikad je potrebno da građani znaju koliko im je potrošnja i na koji način se mogu tu potrošnju smanjiti. To trebaju znati i građani, to moraju znati i javne institucije. U gradu Zagrebu imamo čak 340 ustanova, što vrtića, što škola, što domova za stare i nemoćne, što zdravstvenih ustanova, poput bolnica, domova zdravlja, kulturnih ustanova. Dobro dijelo njih, velika većina njih, grad Zagreb plaća energente, tako da je i nama bitno za uštede energije na javnim zgradama da imamo ovakve podatke i ići ćemo sa različitim uputama, bez obzira na ove investicije, kako možemo dodatno uštediti energiju, a time i dodatno uštediti troškove za proračun koji će, nažalost, otići u nebo u ovoj drugoj polovici godine. Predaje HEP na suglasnost, dakle proizvod koji će građani ili poduzetnik dobiti je PDF dokument koji naprosto šalje u HEP. Dakle, na taj način bitno skraćujemo i pojeftinjujemo proceduru građanima i poduzetnicima koji onda nemaju potrebu za troškom projektiranja, ko će to napraviti, kako, u kojem formatu. Format je predefiniran onako kako to HEP traži za suglasnost. I priča se automatizira, dakle, preko naše platforme, uz nekoliko klikova, uz povezivanje sa ovim bazama, čovjek zapravo skraćuje taj put u tjednima ili u mjesecima i dobiva gotovu suglasnost HEP-a za priključenje svoje funkcije elektrane.